Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdvajamo. Jubilarno izdanje memorijala Ban Josip Jelačić okupilo gotovo 800 natjecatelja iz Hrvatske i okolnih zemalja. Da je na našem 20. memorijalu ukupno 770 natjecatelja. Fotofilm Video Amateri Luka organizirali filmski festival smijeha na koji je pristiglo više od 700 filmova. Međunarodni na koji se prijavilo preko 700 filmova. Udruga Vladimir Maleković u osnovnoj školi Pavao Belas već 10. godinu imala slikarsku koloniju. Imamo akademskih slikara. U Svetoj nedelji održana je 27. redovna sjednica gradskog vijeća. Vremena se mijenjaju, ali načini očito se kod nekih ljudi nikad ne budu promijenili. U Zaprešiću se održalo jedno od najvećih vatrogasnih natjecanja u Hrvatskoj, memorijal Bana Josipa Jelačića. Jubilarno 20. izdanje memorijala okupilo je gotovo 800 natjecatelja iz cijele Hrvatske, ali i okolnih zemalja. Memorijal Bana Josipa Jelačića u Zaprešiću održan je po jubilarni 20. puta, a na njemu se i ove godine okupio veliki broj vatrogasaca i članova vatrogasne mladeži. Oni su pokazali svoja znanja i vještine kroz razna natjecanja usprkos kišnom vremenu. Pa da, u svakom slučaju nije lako 20. memorijal Bana Josipa Jelačića održati u našemu gradu. Ekipe nisu samo iz cijele Hrvatske i van naših granica, tako da je ovo međunarodno natjecanje. Ono što bih htio da malo naglasiti, a to je da smo evo baš u Novim dvorima Jelačićevima koji su u obnovi, pa vidjeti je ovaj podmladak i nas malo starije, da ne samo da smo na vatrogasnim intervencijama, već se družimo na sve moguće načine, uvježbavamo se kako bi naši građani bili što sigurniji. Na 20. memorijalu Bana Josipa Jelačića trenutno je prijavljeno 77 natjecateljskih ekipa. Svaka ekipa, odnosno svaka desetina broji 9 natjecatelja plus jedna rezerva. Tako da možemo reći da je na našem 20. memorijalu ukupno 770 natjecatelja. Na nama je velika odgovornost što se tiče ozljeda, što se tiče kompletnog osiguranja vatrogasnog natjecanja, ali i tehničke provedbe cijelog natjecanja da sve protekne u najboljem redu. Tako da smo napravili natjecanje za djecu ovdje na asfaltu, a dok su natjecanje za mladeć i za odrasle vatrogasce na travi ispred vršilnice i ispred dvorca Bana Josipa Jelačića. Prije nego što je otvorio sam memorijal, gradonačelnik Turk kratko se obratio svima okupljenima, dok su se vatrogasci zahvalili na potpori zajednice. Ono što bih možda posebno istaknuo ove godine je se zaista veliki broj mladeži, djece. To je jedan ispravni put da kroz odgoj djece, kroz odgoj mladima stvaramo osnovu za razvoj vatrogastva. Rekao bih da u Zaprešiću, dakle, i kroz djelovanje profesionalne vatrogasne postrojbe, a i dobrovoljnih vatrogasnih društava, suradnja grada i vatrogasaca je izuzetna. Kroz direktna ulaganja, pa i evo prije kratkog vremena je i novo vozilo Ljesve kupljene, surađujemo i dalje. Moja poruka, čim više preventivnih aktivnosti, a čim manje potrebe za operativnim djelovanjem, to je ono što želimo. Hvala građanima i svim ostalim udrugama koje nam pomažu u našem radu, našim intervencijama, da bi one bile što kvalitetnije, što bolje, što brže i da bi ta ugroza za naše građane se što prije otklonila. Natjecanje se odvijalo tijekom cijeloga dana, a na kraju održana dodjela medalja, te se druženje nastavilo uz živu muziku. Fotofilm Video Amateri Luka organizirali su već 12. filmski festival smijeha. Ove godine pristiglo je više od 700 filmova iz čitavog svijeta. Među brojnim pristiglim filmovima ove godine je na 12. filmskom festivalu smijeha prikazano 50 odabranih. Osim filmova koji su stigli iz brojnih filmskih radionica u Hrvatskoj, na festivalu su se predstavili i mladi filmaši iz Njemačke, Belgije, Irana, Španjolske, Brazila, Koreje, SAD-a, Australije, Litve, Uzbekistana i mnogih drugih država. Danas je u FFVAL-u veliki dan. Danas je FIFES, Filmski festival smiješnih i vedrih filmova, međunarodni, na koji se prijavilo preko 700 filmova iz zemalja cijelog svijeta, tako da sad posebno ne nabrajam. Koji traje cijeli dan, prikazuju se samo odabrani filmovi,
Došli su nam gosti iz Gunje, iz Siska, iz Gornjeg Mihaljevca, iz Zagreba, iz Zaprešića. Evo, tako da smo sretni zbog tog odaziva i zbog, znači, prepoznatljivosti već tog našeg brenda. To je 12. festival po redu. Puno smo se svi zajedno pripremali, ima nas više članova, svako je dobio neko svoje zaduženje i zapravo smo svi skupa uživali u pripremi festivala. Svake godine je zabavno, svake godine sve više prijavljenih filmova i uživamo u žiriju, također sudjelujemo u gledanju svih tih humorističnih i vedrih filmova. Pa evo, baš smo jučer išli na prvu probu, malo tu srediti prostor, Lara nam je pomogla, mi smo njoj pomogli i evo, imali smo tako pripreme. Da, Elena je uglavnom rekla, sređivali smo prostor, imali smo malo proba, malo problema možda s mikrofonima, ali to ćemo sad zanemariti. Sve je bilo super. Zašto vam se sviđa filmski festival smijeha? Pa meni iskreno, zato jer su baš dobri filmovi, zanimljivi su i zato jer se svi skupa družimo i zabavljamo. Jeste se puno nasmijali gledajući film? Pa je, bilo je dosta dobrih filmova isto i ovako, koji su manje humoristični, ali su baš poučni i dobri ovako. Fotofilm video amateri Luka djeluju u nekoliko sekcija, a mnoge veće sredine bile bi sretne da imaju jednu takvu udrugu koja je za svoju 15. godišnjicu nedavno dobila i još jedan prostor u staroj školi koji će im omogućiti kvalitetniji rad. Pa smo raspodijelili aktivnosti da se tu odvija filmska sekcija, fotografska sekcija i modelari i aviomodelari. A robotika je ostala na staroj lokaciji na Andrije Majdaka 11, jer je tamo i sva oprema i prilagođena za to. Filmska i fotografska rade u biti za jedno i ista grupa i to imamo oko 12 djece. Na modelarima ih ima oko 13-14. I u robotici imamo sada dvije grupe, pa radimo starija dobna skupina koja je od 5. do 8. razreda, znači 6., 7. i 8., ne? A do 5. razreda je mlađa dobna skupina i u jednoj i u drugoj ekipi imamo po 10 članova jer nam je to limit prostora, znači svako dijete ima svoje računalo, ima, znači, svoju opremu za rad i to je ono, znači, popunjeni smo do maksimuma. Znači, imamo punu podršku i od općine, i od Zajednice tehničke kulture Zagrebačke županije, i od Hrvatskog audiovizualnog centra. Potporu nam još u robotici daje i Hrvatski robotički savez, tako da evo, imamo i sredstva, ali imamo i pune ruke posla. Znači, sva ta sredstva moramo opravdati i evo, napredujemo iz dana u dan sve više i širimo se, tako da evo. Selekcijski odbor Filmskog festivala smijeha, koji su osim dječjeg žirija činili i Drago Celizić, Zoran Pribičević i Davor Božić, imao je jako težak zadatak, ali odradili su ga uspješno, odabravši zaslužene pobjednike u sve tri kategorije. U Brdovcu osnovnoj školi Pavao Belas, već jubilarnih 10 godina, udruga Vladimir Maleković ima slikarsku koloniju. Uglavnom se okupljaju umjetnici brdovečkog kraja, Marije Gorice i Zaprešića. Na godišnjoj likovnoj koloniji stvaraoca udruge Vladimir Maleković dolaze do nekakvih novih spoznaja o vlastitom radu, tehnici i umjetničkom izrazu. Tako se svake godine u osnovnoj školi Pavao Belas okupe umjetnici brdovečkog kraja. Krenuli smo od tih početaka 2014. godine, ravnatelj Andrej Peklić i ja smo osmislili jednu umjetničku koloniju koja je u školi, nije na otvorenom, ali nekako je lijep prostor i može se održavati u 10. mjesecu. Znači, ipak treba nam zatvoreni prostor, a s jedne strane imamo prekrasan izložbeni prostor u školi samoj i možemo lijepo i prezentirati slike. Početak je bio prelijepi. To je bilo prvi puta da smo se kao članovi udruge družili u atriju škole, da smo se družili na doručku, na ručku zajedno, da smo se upoznali kao članovi, kao ljudi. I svaki od nas je shvatio koliko možemo na taj način pružiti i dati. Jer nije samo lijepo primati, nego još ljepše dati. Uz koloniju se naime našla velika prilika za humanitarni rad. Nakon izložbe nastalih slika slijedi aukcija. Biće aukcija organizirana, vidjet ćemo kada točno, možda
ove ili početkom sljedeće godine, vidjet ćemo koncept na koji način će to biti objavljeno i prodaja, ja se nadam da će biti uspješna, okupit ćemo naše iz kraja pa ćemo vidjeti kako će podržati cijelu akciju. Odvoji se vremena, volje i naravno onda na veselje svega se to i napravi nešto lijepo što se može dalje korisno upotrijebiti za humanitarne svrhe. Slikalo se raznim tehnikama uz osjećaje uzbuđenja i inspiracije. Ja se jako rado odazovem na ovakvu lijepu koloniju. Prvo, društvo je sjajno, imamo materijal, podružimo se, nešto naslikamo. Ja sam odabrala danas jesenske motive, obzirom na godišnje doba. Napravila sam jedan rad kojeg ću ostaviti akril. Tehnika je akrila na platnu i predstavlja jednu stazu u šumi. A ovdje sad imam vremena pa još malo radim male krokije. I naprosto ponese atmosfera. Evo, i počne se slikati s veseljem. Imamo akademskih slikara, akademskih kipara, naš Jadranko Lopatić kipar, imamo umjetnike koji obožavaju umjetnost ovog kraja i trude se biti umjetnici. I s time im u neku ruku dajemo jednu slobodu da nastupe na ovoj umjetničkoj likovnoj koloniji, a da nije nekakav pritisak. Dosta je slobodno. Udruga Vladimir Maleković koloniju priprema već 10 godina. Možete misliti koliko je to kroz 10 godina prošlo slika, koliko je prošlo slikara kroz ovu koloniju. Jednostavno smo veseli da možemo nešto pružiti, ne samo da se i družimo kao udruga, kao članovi udruge, nego da možemo pomoći potrebitoj djeci u svim trim školama na našem području. Sredstvima nakon aukcije uspjeće se pomoći učenicima slabijeg imovinskog statusa. Umjetnici se nadaju na koloniji stvarati još sljedećih 10 godina. U Svetoj nedjelji održala se 27. sjednica gradskog vijeća na kojoj su vijećnici usvojili svih 18 točaka sa dnevnog reda. Među njima treba izdvojiti usvajanje odluke o drugim izmjenama i dopunama proračuna Svete nedjelje. Između 18 točaka koje su se našle na dnevnom redu gradskog vijeća grada Svete nedjelje, jedna od najvažnijih je bila usvajanje odluke o drugim izmjenama i dopunama proračuna. Kako ističe gradonačelnik, putem rebalansa napravilo se mjesta i za mnoge nove projekte. Evo, kao što ste i sami vidjeli, rebalans se prošao, to je bilo puno povećanja sredstava, pogotovo je prema sportskoj zajednici, koja je uvijek bila ovdje tema i uvijek se tome raspravljalo. Drago mi je vidjeti da neki ljudi odjedanput, kada kad su dobili svoje potrebe, pogotovo za svoje udruge, odjedanput imaju nekakvu probuđenu savjest, makar sam svjesni toga da inače nemaju. Tako da, evo, po tom pitanju sve je danas prošlo, ja bih rekao, tehnički vrlo, vrlo glatko. Ono što bih naglasio da u principu ovaj rebalans isto tako je neke nove projekte stavio unutar našeg proračuna. Također su se povećale subvencije prema privatnim vrtićima, povećale su se naknade za novorođenča, to je sada i tehnički prošlo, a isto tako su prošli neki projekti poput primjerice nogostupa, to je biciklističke između Hotovila i Bestovja, točnije Donjih Novaka. Vijećnici su usvojili izvještaj o izvršenju proračuna za prvu polovicu ove godine. Pa apsolutno jesam, evo, s obzirom na to da imaju određenih stavaka koje bih volio da se drukčije izvrše, no isto tako drago mi je što bilježimo rekordne iznose unutar našeg gradskog proračuna, pa ja vjerujem da ćemo i po tom pitanju u istinu, evo, još više graditi. Imamo najave nekih novih investicija, o čemu naravno će pravodobno i naši vijećnici biti izvješteni, tako da ja vjerujem da će to biti sve ok. Na sjednici se postavilo i pitanje o nastavku izgradnje sustava odvodnje na području Svete nedjelje, kako veliki dio grada još nema pristup kanalizaciji. Što se tiče kanalizacije, treba još naravno izgraditi, no uskoro neće biti nužno da dižemo nužno kreditna sredstva po tom pitanju, nego ćemo to moći graditi svojim novcem, da neki ljudi dođu redovito na posao i da sukladno zakonu broj 37 i člancima 37 i zakonu o regionalnoj i lokalnoj samoupravi članku 43 izvješćuju i da se naravno pojave to i tamo na poslu, onda bi znali da će se dosta toga još raditi. No eto, građani će procijeniti sami ko radi u njihovom interesu, ako radi predstavljaju.
U jednoj svojoj izjavi gradonačelnik Zurovec dotaknuo se, kako kaže, nove koalicije između stranke Fokus i HDZ-a u Svetoj Nedelji. Pa s obzirom evo na komunikaciju zadnjih dana i na iste obrasce ponašanja, jesam, definitivno, tako da u principu, kako bih rekao, vremena se mijenjaju, ali načini očito se kod nekih ljudi nikad ne budu promijenili. No dobro, Damir Halužan vas ipak podržao u nekim, po nekim točkama gdje Fokus nije. Pa evo, to me malo evo iznenadilo, ja mu se zahvaljujem po tom pitanju i evo, drago mi je što se on konačno evo malo ozario u licu dok je pričao za govornicu. Između ostalih točaka na dnevnom redu treba na kraju spomenuti usvajanje odluke o drugoj izmjeni odluke o davanju koncesije za obavljanje javne usluge prikupljanja miješanog komunalnog otpada. Na sajmu gospodarstva u Zaprešiću mogla se čuti jedna zanimljiva panel rasprava. Tema je bila održivost kao brend, izgradnja i promocija održivih vrijednosti u poslovanju. Na panel raspravi koja se održala u sklopu sajma gospodarstva u Zaprešiću pričalo se o važnosti održivosti u poslovanju, rastućoj svijesti potrošača i integraciji održivih ekoloških praksi. Kao jedan od uspješnih primjera govorila je Josipa Dutković iz tvrtke koja je 2022. započela proizvodnju i uzgoj algi. Mala smo firma, većinom nemamo nekakvih velikih troškova u smislu niti nekakve proizvodnje. Mi smo zeleni i u zelenoj tranziciji smo općenito smo otvoreni, znači očuvanju prirode. I uzgojem alge potičemo i samu svijest ljudi oko nas da nam ova priroda je bitna za očuvanje, ne samo nama nego i generacijama poslije nas. I taj naš prvi projekt koji je započeo, imamo 12 bazena, 140 tisuća litara alge koja nam je stalno u opticaju, redovite berbe svakih 7 do 10 dana i na taj način smo počeli uzimati sirovinu iz same alge i napravili prvi biostimulator u Hrvatskoj na bazi alge koji će biti veće prepoznat u Europi. Pa evo, to nam je malo borbeno je u smislu institucija općenito, jer sve te dozvole i sve sami potpisi se dosta dugo čekaju. Nama je sirovina najmanji problem. Mi stalno imamo mogućnost proizvodnje, ali samog plasiranja finalnog proizvoda je dosta dugotrajni proces. Iz perspektive uspješnog poduzetnika veće tvrtke koja posluje već više od 20 godina, govorio je Zoran Šimonić, koji je istaknuo da je njima zelena priča bila temelj pristupa poslu od samog početka. Na koji način radimo da bi što manje utjecali na okoliš? Znači, od samoga izbora sirovina, od načina na koji proizvodimo, od biranja procesa, znači tehnološkog procesa da on što manje traje, od konstantne edukacije ljudi u smislu dizanja svijesti ko smo, što smo, kako radimo i da svaki komadić tjestenine koji padne na pod je u stvari nešto što utječe na okoliš. Na održivost u poslovanju s aspekta davatelja javne usluge osvrnuo se direktor poduzeća za komunalnu djelatnost Zaprešić d.o.o. Domagoj Mikuš. Naravno da je održivost i razvoj u smjeru zelenom za neke tvrtke možda potreba ili marketinška potreba u svrhu plasiranja proizvoda. Komunalno poduzeće nije jedno od tih tvrtki. Međutim, to ne umanjuje našu, ja bih rekao, moralnu obvezu da i sve komunalne tvrtke idu u tom smjeru, dakle održivog razvitka. Dakle, tu bi se dalo dosta pričati u sferi gospodarenja otpadom, evo, pa ću samo spomenuti da prije 15 godina gospodarenje otpadom je bilo jako jednostavno. Dakle, sve se stavljalo ili trpalo u jednu kantu za smeće, došao je kamion i odvezao to i skipao na jedno mjesto. Dakle, danas mi imamo jedan vrlo kompleksan sustav u toj sferi. Dakle, danas komunalno poduzeće, kad govorimo o prikupljanju otpada iz domaćinstva, jer su pravne osobe imaju obavezu zbrinjavanja svog proizvodnog otpada, prikuplja 42 frakcije otpada.
Za pravne osobe koje se žele pobliže upoznati s temom gospodarenja otpadom, Zaprešićko komunalno poduzeće će 27. studenog organizirati dane otvorenih vrata, koje će se održati u sklopu kampanje Ne budi loš, koristi koš. Dodajmo da je ovu panel raspravu moderirala upravo voditeljica kampanje Željka Golob. Obrtnike, male tvrtke, veće tvrtke, ukoliko su zainteresirani za održivost u svom poslovanju. Nedjelja je u Krapini bila u znaku Vilibalda Sluge. U čast najdugovječnijeg krapinskog gradonačelnika realiziran je naime i film. Otkrivanjem biste dugogodišnjeg krapinskog gradonačelnika Vilibalda Sluge u nedjelju u Krapini na Hušnjakovu obilježena je 170. obljetnica njegova rođenja. Na današnji dan prije 170 godina u Šentjuru kod Celja rođen je Vilibald Sluga koji je sa 23 godine došao u Krapinu, nakon toga prvo je postao načelnik općine Đurmanec, pa je otišao u Desinić gdje je postao načelnik, iz Desinić je otišao u Ludbreg, u Ivanec gdje je osnovao i dobrovoljno vatrogasno društvo Ivanec i nakon toga 1891. godine opet dolazi u Krapinu, od kad je gotovo 40 godina bio načelnik tadašnjeg kraljevskog slobodnog trgovišta Krapina. Vilibaldo Sluga svojim brojnim postignućima ostavio je dubok trag u povijesti Krapine i zauvijek ju zadužio. Impresivne su stvari koje je napravio, ne samo u pogledu infrastrukture kao što je doveo vodovod u Krapinu, električnu energiju, prvi makadamski putevi šodrani koji su napravljeni prema Podgori, prema Tkalcima, prema Boboviju, ali prema drugim mjestima, dakle stepenice prema župnoj crkvi. U njegovo vrijeme sagrađena je nova župna crkva, knajpova, zgrada, ali Gajev dom gdje je današnja kotka, ali i niz drugih stvari koje ljudi ne znaju. On je također sudjelovao i u osnivanju planinarskog društva, tako da nije bilo samo vatrogastvo, ali i drugih udruga. I uistinu njegova ostavština je impresivna. Inače, sama činjenica što je ovaj krapinski gradonačelnik 4 desetljeća bio na čelu grada Krapine čini ga najdugovječnijim gradonačelnikom u tadašnjoj državi. Kad su se ovdje na Huštjakovom iskopavalo šoder, dakle za uređenje tih makadamskih cesta, pronađene su neobične kosti, o čemu je on obavijestio tadašnju kraljevsku vladu. I evo, na taj poticaj kraljevska vlada je poslala Dragutina Gorjanovića Krambergera ovdje u Krapinu i Krapina je praktički nakon toga najpoznatije nalazište kostiju neandertalaca u svijetu. On je zajedno s Dragutinom Gorjanovićem Krambergerem 1904. godine ovdje u Krapini organizirao jedan međunarodni antropološki skup povodom kojeg su i došli zapravo znanstvenici iz čitavog svijeta, ne bili se i sami uvjerili u to veliko otkriće koje se desilo ovdje na Hušnjakovom 1899. godine, a i sam Vilibaldo Sluga otvorio je nekada poznatu knajpovu zgradu, knajpovo klječilišta u kojem je gotovo 50 godina bio smješten stari postav muzeja evolucije. Uz veliki broj službenih i dostupnih podataka još je puno toga što je Sluga pokrenuo te napravio za Krapinu javnosti slabije poznato. Vilibaldo Sluga bio je doista znameniti Hrvat koji je 40 godina obnašao časnu dužnost gradonačelnika Krapine, a isto tako bio je i naš član družbe Brat Hrvatskoga zmaja 10 godina od 1921. do njegove smrti 1931. godine. Autorica biste naglasila je da je prema jednoj fotografiji mogla primijetiti kako je Vilibaldo Sluga zatajan i skroman. Nema mjesta gdje se nije dotaknuo, gdje nije pomogao ljudima i da se osjećaju dobro, zdravo, lijepo. Dobila sam samo jednu fotografiju njega kak slavi neku svoju godišnjicu vatrogasnog staža i djelovao mi je strašno skromno. Tako sam ga doživjela. Ponosno, skromno, samozatajno i mislim da je stvarno zaslužio da bude ispod ovog nalazišta jedna spomena njega na njegovoj šetnici, da ljudi
obnove sjećanje i da mu zahvale za sve što je dao gradu Krapini, a i Zagorju našem. Na otkrivanje biste bili su stigli i saborski zastupnik ludbreški gradonačelnik Dubravko Bilić, Ljubica Jembrih kao izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora, predsjednik Ivanečkoga gradskog vijeća Zdenko Đuras te pripadnici dobrovoljnog vatrogasnog društva Ivanec. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju pljuskovi. Jutarnja temperatura dosezat će 9, a najviša dnevna 12 stupnjeva. Poštovani gledatelji, stigli smo tako i do kraja današnjeg dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranici, na portalu zapad.tv te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Želim vam ugodan ostatak večeri i doviđenja.